Gradska vijećnica. Gradska vijećnica je prije bila sjedište slobodnog kraljevskog grada Varaždina. Ovo je glavni gradski trg kralja Tomislava. Ovo je bila prije samo obična kamena kuća. Tu je prije živio gradski magistratuš. Danas je to gradonačelnik. Gradska vijećnica je uz Stari grad najpoznatija znamenitost. Zašto je još značajna? Baš tu već godinama Varaždinci sklapaju svoje brakove. Još su dvije stvari značajne za gradsku vijećnicu. Prvo je grb Varaždina iznad balkona, a druga je kugla. Ako je kugla siva, bude lijepo vrijeme, a ako je tamna, onda bude loše vrijeme, kiša i oluja.